Poštovani gledatelji, dobro večer. Dobro večer. Oporba je ogorčena ponašanjem vladajućih zbog proturječnih izjava oko opće stope PDV-a. Povećanje je početkom tjedna najavio ministar financija Slavko Linić, a nakon reakcije premijera jučer je sam sebe demantirao. Vlada, kažu, ne pridonosi osjećaju porezne stabilnosti, privatizacijski ciklus i poticanje investicijske klime kroz zakon o strateškim investicijama oporba doživljava kao štetočinski odnos prema zemlji. U HDZ-u su sigurni. Vlada je, kažu, bez vizije za spas gospodarstva, a to dokazuju izjave oko PDV-a, čiji rast ministar najprije najavljuje, a potom demantira. Da li je PDV isto opcija? Sve. I prihodovna i rashodovna strana. Znači da je povećanje i PDV-a otvoreno i rezanje plaća i javne administracije i opuštanja? Sve. Vidite da niste najavili povećanje PDV-a? Posebno. Ja to nisam nikada. Poseban je problem kad govorimo o gospodarskom rastu i o toj podršci privatnom sektoru, to je nestabilnost poreznog okvira. Dakle, mora se znati to na puno duži rok nego što je godinu dana. Vidimo da ova vlada doslovno jednu stopu PDV-a je spremna promijeniti 3 puta u istoj godini. Zamislite koja je poruka to ne samo investitorima, konkretno u ovom slučaju u turizmu, nego općenito kogod želi nešto poduzimati u Hrvatskoj. Nužne su strukturne reforme, pa će proračunska rupa biti manja, upozoravaju u HDZ-u. Laboristi su protiv da se minus krpa privatizacijama koje najavljuje vlada. Pokazuju nam da definitivno nemaju ni viziju, ni cilj prema kome idu i dugoročno je to štetočinski odnos prema Hrvatskoj, a i svim građanima u Republici Hrvatskoj. Laboristi od vlade traže da se više odluka donosi političkim konsenzusom, a ne jednostranim potezima. Vlada očito slabo sluša i poduzetnike od kojih očekuje da pokrenu investiranje. Ne znam da li se radi o vrludanju ili su u pitanju probni baloni, no promjene stopa poreznih su nešto što je u poslovanju izuzetno problematično, pogotovo za primjenu. Ukoliko već moramo mijenjati porezni sustav, onda treba ostaviti dovoljno vremena za prilagodbu i dovoljno vremena kako bi se poduzetnici na to pripremili. Poduzetnici upozoravaju da ni zakon o strateškim investicijama koji priprema vlada neće značiti da će one doći same od sebe.